uspjeti, mislim da hoćemo, dobili smo ciljana pojačanja i mislim da to još nije kraj, morat ćemo još dovesti, a neki igrači će nažalost. Mislim, ne bi volio da napuste, ali izgleda kako izgleda neke stvari, mislim da ćemo ostati bez nekih igrača, pa ćemo onda vidjeti, morat ćemo jel, to nadomjestiti. Zadovoljni onim što ste vidjeli u igračkom smislu, je li to garancija da će Ratar biti stabilan županijski prvoligaš? Nikad ne znate, u nogometu ili u općenitu sportu nikad ne znate, ali mislim da bi trebali uz dobar rad, mislim da bi trebali biti stabilni. Nije nam cilj nikako sad ono napadati nekakve vrhove ili početne pozicije, gorne pozicije, ali nam je cilj biti stabilni i cilj nam je normalno svaku utakmicu ići na pobjedu, pa kao god da ta utakmica završila, pa ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Prošle sezone ste najavili u mladosti da ćete igrati napadački nogomet, zabiti gol više nego primiti. Je li to možemo očekivati i ove jeseni u Piškorecima? Mislim da to možemo očekivati više sljedeće godine, ako ja budem bio tu trener. Ovdje, ovu prvu godinu je cilj, znači da se jednostavno stabiliziramo. To znači da budemo, da vidimo gdje imamo probleme, gdje su oni imali probleme prije i da tu te pokušamo te greške ispraviti i da vidimo kako da napredujemo iz dana u dan. A to neće biti jednostavno, to će trajati korak po korak i za to treba vremena. To nije sad odmah čarobnim štapićem pa da ćemo promijeniti cjelokupnu sliku i način igre i sve. To će trebati dosta vremena. Dračice Torpedo najavljuju borbu za sam vrh. Ovdje puno realnije ili... Pa je, ja mislim da mi ne možemo, mislim da su realno svi klubovi s ovog đakovačkog područja i Josipovac isto tako u boljoj poziciji od nas. Treba biti realan jer smo mi se borili za opstanak cijelu godinu i imali velikih problema. Mi sad moramo jednostavno probati okrenuti tu priču, a to neće, kažem, biti jednostavno. I sigurno da će tu biti i uspona i padova, ali mi takve objave i takve nekakve ciljeve ne želimo, jer mislim da trebamo ići realnije, malo ipak s obzirom na probleme koje ovaj klub ima. Ja. Što možete obećati navijačima Ratara, poznatim terijerima? Da, ovim putem ih odmah i pozivam. I ako treba i na svaki trening i na svaku utakmicu, možemo obećati da jednostavno, to sam i sad rekao i na prvom sastanku, da oni moraju znati, dečki, da se bore za jedan klub koji ima veliku tradiciju i da jednostavno i zbog tih navijača i članova uprave i ljudi koji vole klub jednostavno moraju dati svoj maksimum svaku utakmicu. Predsjednik kluba je rekao da se nada da će 2025. godinu, kada Ratar slavi 100 godina postojanja, doživjeti u ovoj ligi. Pa to se mi svi nadamo, kažem, prva godina je stabilizacija, a onda ćemo dalje vidjeti kako će klub, nadam se, razvijati se. Mislim da ovdje postoji jedna mogućnost jedna dobre priče. Samo se treba, svi skupa se trebamo napraviti jednu sinergiju zajedno sa i upravom i sa navijačima i sa svima i da svi shvate da je ovaj klub od svih nas. Jel? I onda možemo nešto napredovati. A što se tiče te 2025. to bi bilo lijepo da Ratar bude najmanje u ovom rangu. Ja. Četiri kluba s područja Đakovštine čine prvu županijsku nogometnu ligu. Čini se nikad zanimljivija. Da, nikad jača. Jača nikad liga. Jača, da. Nikad jača liga i zato je baš će biti zanimljivo s njima vidjeti kako će se uopće liga odvijati. Ja mislim da će biti jako dobrih utakmica, pogotovo ovih gdje budemo igrali sa ekipama iz našeg ovog podneblja, tako da to je za nas super. Mislim da, kao što sam rekao, mislim da smo mi u podređenijoj poziciji u odnosu na druge, ali to nas i motivira da jednostavno svima njima skinemo skalp. E sad, da li ćemo to uspjeti, to ćemo vidjeti, ali mislim da svakako će biti za igrači i za mene motivacija da probamo svaku utakmicu protiv tih protivnika, pogotovo domaćih, a i protiv ovih ostalih koji su, tu imate i Peričance. Možda će biti mala provokacija, ali čini se da Ratar u ovom trenutku ima dosta iskusnih igrača koji su igrali i
lige više. Jesu, da, ali imate tu igrača koji nisu recimo igrali godinu dana, koji su igrali niži ligama ili koji su imali neki problema s ozljedama i tako dalje. Tako da super što smo dobili te ljude, te igrače sam ja htio, jer su to prije svega karakterni dečki i ja ih znam, ali kažem, moramo ići prvo po korak jer ovaj klub je gubio cijelo vrijeme. Mi sad moramo krenuti gard kluba i imati jedan gard pobjednika. Pa nekad ćemo izgubiti, nekad ćemo pobjediti, ali moramo nastaviti dalje po svome. Ja. I to je osnovna misija trenera Ivana Denića u Piškoricima. Stvoriti pobjednički gard. Stvoriti pobjednički gard, stvoriti ugled kluba i kad se gubi i kad se pobjeđuje moramo imati nekakav respekt prema svima, poštovanje, ponašanje i onda možemo napredovati dalje jer bez toga ne možemo ništa. Ja.